Tu su oni koji smiju biti na večerašnjoj utakmici, koji će to pratiti, uostalom prenijeti i svima vama. Evo sastava Hajduka, evo izbora Igora Tudora za večerašnju utakmicu što se tiče početne postave i onog društva koje ostaje na klupi za rezerve. Onako taktički, recimo tako uobičajeno već za taj Tudorov Hajduk, bit će to ona postava sa Kalinićem na golu, Mikanović, Maločan, Milić, Jozinović, obrambena četvorka, pa onda Pašalić, Anđelković, Sušić, trojac u sredini i onda trojac prema naprijed, Caktaš, Bencun i u samom vrhu napada Bjelokošćanin Jean-Edouard Kouassi. Ima nešto promjena u odnosu na ove dvije prijašnje utakmice. Jednu je Igor Tudor napravio prisilno zbog ozljede Vršajevića koji je nakon jednog žestokog, grubog starta Surača na dvoboju protiv Zadra nastradao. Druge su iz rotacije, iz njegove želje da malo neke igrače odmori jer žestok je ritam na početku utakmice. Evo nam gostiju iz Makedonije, evo sastava Turnova, odnosno puno ime i prezime ovog makedonskog kluba bi bilo Horizont Turnovo zbog njihovog sponzora, odnosno tvrtke koju ima njihov vlasnik, predsjednik Orce Todorov. I kod njih ima nešto izostanaka zbog žutih kartona, oni su već odradili jednu rundu u Europskoj ligi. Dimovski će biti na golu, pa onda Ilijev, Petrov, Mitrev, Tašev, četvorka u obrani, Mitrov, Mavrov, Stoilov, Vasilev u sredini terena i njihova dva definitivno najbolja igrača s 10 Blaževski i s brojem 22 Baldovalijev. To su dvije njihove udarne igre, dva igrača koji najviše i vrijede i zrače u redovima ovog makedonskog kluba. Kažem, Makedonci već odradili jednu rundu u Europskoj ligi. Ovo su za njih zaista povijesni dani jer Turnovo je tek 2008. ušlo u prvu makedonsku ligu, pa je bilo tu negdje pri dnu, sredina prošle godine, treće mjesto, gotovo do posljednjeg kola su čak bili u igri da budu prvaci Makedonije, ali porazi od Metalurga i Vardara su ih na kraju smjestili na treće mjesto, 5 bodova manje od Vardara i jednaki bodovni učinak kao Metalurg i eto za njih tog povijesnog izlaska u Europu. U prvom pretkolu bili su bolji od Litavske Sudove, 2 puta po 2-2 i u Litvi i u Makedoniji. Onda su prošli nakon izvođenja udaraca s 11 metara, jedna recimo tako spretna i sretna pobjeda, odnosno prolaz za Turnovo. Uštede su ostvarene, pa evo uoči početka eurosezone stiglo je i nešto tih zaostalih plaća, sve skupa da se ta atmosfera koja, kažem, na početku i kolega mu Güneš na drugoj strani od početka na nogama, na rubu svojih prostora, aktivno sudjeluju u igri svoj momčadi. Mikanović, pa Pašalić. Mikanović ima prostora za ubačaj, dobro to izgleda, Bencun, evo gola, evo ranog pogotka za Hajduk, evo idealnog početka utakmice da se ona bilo kakva nervoza odmah razbije. 8. minuta, vrlo lijepo odrađeno od strane bijelih, jednostavno onako kako to obično najbolje i završi. Da je normalno, ovdje bi sada bio krš i lom, ovdje bi sada Torcida u svojem stilu proslavljala ovo vodstvo bijelih, međutim nije tako daleko navijačka skupina Hajduka, oni svoje izdržavanje kazne odrađuju u Vukovarskoj na nekadašnjem rukometnom terenu, pa evo i njima pozdrav ovim putem, neka se vesele, neka proslave. Najvjerovatnije je to sve biti u redu, da nije riječ o nekakvoj ozbiljnijoj ozljedi. Na sreću, naravno. Sada vrlo lijepo Mikanović, još jednom Dino Ujan Kouassi iz prve, nije pogodio okvir, ali imaju novu priliku, novi prekid, još jednom slobodni udarac, još jednom će to desnom ubaciti Blaževski. Kalinić izbio van, ali Kouassi radi sada. Je li moguće da je tako neoprezan bio Jean Kouassi, igrao rukom, nema nikakve reakcije od strane Hajduka. Još jednom taj netipični korner Blaževskog. Kalinić siguran na lopti i da, Kouassi neoprezan, igranje rukom u svojem kaznenom prostoru i evo sada
dvoboja Blaževski-Kalinić s 11 metara. Blaževski siguran, precizan i to je nažalost na samom kraju prvog dijela izjednačenje. Pogodak za Turnovo. Već treći pogodak za Blaževskog. A pogledajte ovu reakciju Makedonaca. Ponovno sreća i veselje u njihovim redovima. Blaževski je s 11 metara zabio i na gostovanju u Litvi i kod kuće u Skoplju. Evo sada i na Poljudu. Sasvim sigurno ovo je za njega jedan veliki trenutak u njegovoj karijeri. Dejan Blaževski, Valdo Valijev traži prostor za udarac. Sušić zaustavio, Stojilov za Valdo Valijeva. Ovo je sada bilo... Tražio je Maglicu, ali dobra reakcija obrane Turnova. Blaževski sada dovoljno čvrst protiv Maloče. Vrlo nezgodno za Hajduk. Blaževski još loptom došao do prostora za udarac, ali nije pogodio. Još neki posljednji savjet od Tudora za Caktaša, kuda poslati ovu loptu. Evo sada dobre ponovne ideje sa Mikanovićem u sredinu. Maloča, gol! Evo kapetana na pravom mjestu, u pravo vrijeme. Evo novog vodstva za Hajduk u 79. minuti. Bravo za Marija Maloču. Ajmo još jednom to vidjeti. Još jednom taj brzi Mikanović se ubacio. Ponovno nespremni Makedonci za ovu kombinaciju Hajduka. Je li to bilo baš ono što je Tudor tamo govorio Caktašu? Ova kombinacija u svakom slučaju ispalo je sjajno za Hajduk. Maloča ovdje napadački reagirao za neumornog Mikanovića. Mikanović još jednom probija, Mikanović u sredinu. Maglica ima priliku, Maglica! Dirigira svojim mladim orkestrom. Mikanović, Sušić za Caktaša. Caktaš traži prostor za udarac. Caktaš, Dimovski brani. Mujan prvi na lopti, ali nije imao dovoljno prostora. Tonči Mujan, stigao je Dimovski. Maloča prema Maglici. I ništa od toga. Bio je to ujedno i posljednji pokušaj Hajduka. Posljednja akcija na današnjoj utakmici, jer svira kraj nizozemski sudac Richard Lisfeld. Svira kraj prvog europskog nastupa Hajduka ove sezone.